Koliko šanse dajete sami sebi u potpori, dakle, prijatelja životinja, LGBT zajednice i akademske zajednice za koju, bez obzira na snagu u dosadašnjem političkom životu u Hrvatskoj, nisu uspijevali zapravo imati značajniji utjecaj? Koliko vam zapravo ostaje prostora i šanse protiv sudara sa ovim dvije velike organizirane stranke? Pa, te dvije velike organizirane stranke su pokazale što misle i o akademskoj zajednici, i o LGBT populaciji, a i o prijateljima, zaštitnicima životinja. Znači, one nemaju ama baš nikakav kredibilitet o tim temama vezano za Europski parlament diskutirati. Jer su imali i jedni i drugi, imali su moć, imali su zakonodavnu moć. Mogli su urediti Hrvatsku da bude jedna pristojna, lijepa, građanska zemlja. Čvrsto sam uvjeren da će to u budućnosti i biti. Mogli su stvoriti uvjete u kojima bi sveučilišni profesori imali svoje dostojanstvo, u kojima bi studenti imali svoje dostojanstvo, u kojima bi se znanje cijenilo, u kojem znanje ne bi bila roba. I naravno, očekujem potporu akademske zajednice onog dijela koji smatra da znanje nije roba. Oni koji smatraju da sve mora biti podvrgnuto tržištu, naravno da ni profesori ni studenti s takvim načinom razmišljanja neće ne samo glasati za mene, nek neće ni za laboriste.